Gotovo odmah nakon vijesti o smanjenju prireza s 12 na 9%, stanovnicima Bjelovara, a posebice onima čija djeca pohađaju dječje vrtiće, stigla je nova dobra vijest. Naime, od 1. siječnja ove godine cijena vrtića iznosi maksimalnih 500 kuna. Nema bolje demografske mjere od ulaganja u vrtiće, od smanjenja troškova roditeljima. Ja sam protivnik toga da dižemo naknadu za novorođeno dijete, dakle koja je sad trenutačno 1000 kuna u gradu Bjelovaru. Više sam za to da se uloži u rasterećenje gospodarstva, povećanje plaće građana grada Bjelovara i naravno dakle upravo ovdje da se podignu standardi u vrtićima, da se smanji cijena participacije građana za boravak djece u vrtićima. Nova cijena vrijedi za gradske i privatne vrtiće. Naša ekonomska cijena je ostala ista, znači to je 1650 kuna. Razliku od 100 kuna namirit će grad Bjelovar, gdje je zaista evo, nakon nekoliko sastanaka i dogovora pokazao se interes, znači da se ta razlika namiri. Zahvaljujemo se ovim putem gradu Bjelovaru. Suradnja je od uvijek bila dobra i naravno da idemo u tom smjeru. Osim ove mjere, grad Bjelovar planira i ambicioznije projekte s dječjim vrtićima. Nećemo na ovome stati, nego da ćemo ići do te razine da će boravak, cijena i standard djece u vrtićima biti jedan od najboljih u Hrvatskoj. Nećemo biti kao grad Zagreb, ali ćemo sigurno biti jedni od najboljih u Republici Hrvatskoj. Imaćemo nove, moderne vrtiće, pa na kraju krajeva dokaz to je naše ambicije upravo i ovaj projekt popodnevne smjene u vrtićima, koji je jedan od najvećih u državi. Dakle, zato smo ga dugo i čekali, gotovo 14 milijuna kuna bespovratnih će biti podijeljeno u smislu projekta na sve vrtiće i privatne i gradske na području grada Bjelovara. Plan je graditi vrtić u Gudovcu. Gradit ćemo još jedan vrtić, iskoristit ćemo dok napravimo ovaj, sigurno ćemo ići na još jedan vrtić, ali ne zato da bismo maknuli nekog od privatnika, jer oni su naši partneri, nego baš zato da i seoskoj djeci ruralnog područja, da ih pokušamo motivirati da dođu u vrtić. Plan nam je napraviti još jedne jaslice u gradu Bjelovaru. Dodao je gradonačelnik Hrebak i kako se uz uštedu roditeljima očekuje i povećanja plaća odgajateljicama u privatnim dječjim vrtićima, a sve kako bi se ujednačile s plaćama odgajateljica zaposlenima u gradskom vrtiću. Najava zatvaranja rafinerije u Sisku, koja zapošljava oko 600 radnika, od toga 400 hrvatskih branitelja, koja proizvodi gorivo važeće europske norme, za ujedinjenu oporbu u Sisačko-moslavačkoj županiji nije opcija. Postavljaju pitanje čiji se interesi kriju iza najave zatvaranja rafinerije. Neće biti prvi puta da se odluke o INI donose radi privatnih interesa, vidimo da u Hrvatskoj postoje i određeni sudski procesi koji se vode zbog INE. Jedini isključivi interes zatvaranja rafinerije nafte u Sisku je to da se ugasi konkurencija mađarskim rafinerijama. Možda još jedan interes je taj da se iz moslavačkih i slavonskih naftnih polja nafta izvozi u druge zemlje i da se ostvari ekstra profit. Postavlja se pitanje, kaže Domitrović, ko to u Hrvatskoj ima pravo donijeti odluku da se nacionalni interesi rasprodaju, da se nacionalni resursi izvoze izvan Hrvatske. Postavljamo pitanje županu zašto šuti. Što je bitnije, njegova pozicija unutar HDZ-a ili sudbina 600 radnika rafinerije? Nažalost, prodajom i neistjecanjem vlasništva od strane MOL-a, upravljanje je pripalo Mađarima i oni su donijeli strateške odluke koje ja ne odobravam, rekao je sisačko-moslavački župan. Dodao je kako će se kao i do sada boriti za očuvanje svakog radnog mjesta i opstanak rafinerije. Podržavam i našeg ministra Tomislava Ćorića, našu vladu, koja pronalazi mogućnosti da ponovo vratimo INU u okrilje i na upravljanje Hrvatskoj državi. Županijska oporba upozorila je još na, kako kažu, nezakonito planiranje prihoda od koncesijskih naknada u primarnoj i zdravstvenoj zaštiti u proračunu županije, iako su koncesije zakonom ukinute. Upozorili su i na neisplaćene potpore u poljoprivredi za 2017. odnosno na gotovo 2 milijuna kuna iznosa za potpore koje su trebale biti isplaćene do kraja 2018. a još nisu isplaćene. Župan je istakao kako se prihod od koncesija ukida s 1. siječnjem, dok je početak provedbe zakona za 6 mjeseci. Za potpore u poljoprivredi potvrdio je kako se s isplatama kasni, no kako će one u cijelosti biti isplaćene do kraja mjeseca. Projekt ceste Vučevica-Kaštela od izuzetne važnosti za Splitsko-dalmatinsku županiju. Dakle,
Vučevica spojna cesta sa Kaštelima je prva faza projekta koji se planira napraviti u dvije faze. Prva je faza, ona koja je u prostornoj dokumentaciji, podrazumijeva spoj autoceste Vučevica sa tunelom, uključivo i spojnu cestu do Kaštel-Kambelovca. Dakle, to je u planu Hrvatskih cesta. Hrvatski sabor je donio proračun u kojem je jasno eksplicitno ta cesta deklarirana za građenje i predviđeni trošak građenja je 870 milijuna kuna. Dakle, u izradi je studija izvodljivosti, u izradi je studija utjecaja na okoliš sa projektnom dokumentacijom koja uključiva geodetske radove, geodeziju i uključiva ishođenje idejne i građevinske dozvole. Rok za to završiti je 5. i 6. mjesec 2020. godine. Dakle, projektna dokumentacija je spremna. Dio toga će se financirati iz nacionalne komponente i moguće očekiva početak radova ako ne bude se javna nabava poremećivala, odnosno natječaj, u tome roku kako sam vam rekao. Nakon prve slijedi druga faza ovog projekta. Druga faza podrazumijeva spojnu cestu od južnog ulaza, od južnog kraka tunela koji će izlaziti prema Kaštelanskoj rivijeri na spoj prema Splitu sa varijantom tunela ili mosta na Stinicama. Ali je to tema za prometaše koji će se još dodatno analizirati. Također, od izuzetne prometne važnosti za Split i Splitsko-dalmatinsku županiju je jedno od najopterećenijih prometnih čvorišta u Republici Hrvatskoj, prometno čvorište Širina u Solinu. Cilj je također ovaj projekt što prije i što bolje riješiti na dobrobit svih. Što se tiče Širine, to je isto jedna od tema koja se razgovara sa ministrom. Projekt je procijenjen na 130 milijuna, 131 milijun kuna i on bi u kontekstu i ovoga tunela o kojem smo govorili, spojne ceste, riješio dio problema grada Splita, posebno ako znamo da se planiraju rješavati ove dvije rampe na ulazu u Split, odnosno jedna na ulazu Splita, druga na izlaz prema Solinu. Realno je da građevinska dozvola za Širinu bude konac 2019. godine, siječanj veljača 2020. godine, a onda je na nama svima da zajednički vršimo pritisak, odnosno da lobiramo da se to počne graditi. Već prvi dan obrazovne konferencije u Zagrebu privukao je veliki broj nastavnika i učitelja. Kreativnost i inovativnost u nastavi teme su ove konferencije, a veliki interes za drugačiji pristup i metode podučavanja svakako je indikativan u kontekstu promjena u obrazovnom sustavu. To pokazuje činjenica da je u 3 dana bila popunjena i dvorana Lisinski i Ekonomski fakultet, tako da ćemo ponoviti konferenciju sa istom temom. A zapravo je i Svjetski gospodarski forum pokazao koje su 3 vodeće vještine koje će morati imati mladi ljudi i ljudi koji izlaze na tržište rada, a to je kreativnost, rješavanje problema i kritičko mišljenje. Ravnateljica Agencije za odgoj i obrazovanje smatra da iako imamo kvalitetan obrazovni sustav, njega treba nadograđivati. Znači da kod učenika trebamo razvijati divergentno mišljenje, dakle da je puno rješenja ispravno rješenje, da trebamo ih poticati da eksperimentiraju, da istražuju nove ideje, da generiraju nove ideje, ali naravno da bi oni to mogli postići, mi prvenstveno moramo to razvijati kod odgojno-obrazovnih radnika. S time se slažu i obrazovni djelatnici koji smatraju da su neke promjene u hrvatskom obrazovnom sustavu prijeko potrebne. Činjenica je da se nešto mora promijeniti. Sad smo već znači u toj fazi kada se polako je reforma u eksperimentu i kad će se ići s primjenom, a ovo će biti jedan od ključnih elemenata u toj reformi, znači da djeca na jedan drugačiji način promišljaju ono što će naučiti u škole. A u cijelom procesu reforme ne smiju se zaboraviti učitelji, koji imaju jednu od najvažnijih uloga u sustavu obrazovanja. Slažu se svi. Učitelj je definitivno ono najvrednije što hrvatski odgojno-obrazovni sustav ima i na svima nama, pa isto tako i na Agenciji za odgoj i obrazovanje je posebna uloga da se učitelja posebno osnaži. Kreativnost, inovativnost, pa na neki način i povjerenje u sebe, neke su od kompetencija koje treba imati učitelj kako bi ih mogao sutra prenositi našim učenicima. A oni pak najbolje znaju kako je cjeloživotno obrazovanje najbolji put za nadograđivanje znanja i vještina, koje su nam prijeko potrebne za kvalitetan i uspješan rad. Stoga ni ne čudi tako veliki interes za ovu konferenciju, u kojoj će tijekom 2 dana sudjelovati oko 2500 odgojno-obrazovnih djelatnika.
Plastika, papir, staklo, bio i miješani otpad. Kategorija nema mnogo, a učinak njihovog odvajanja je neprocjenjiv. Mostovci su ga svjesni, a kritiziraju lokalnu vlast po pitanju njegovim gospodarenjem. Cjenik od čistoće, znači odvojenog prikupljanja miješanog otpada, netransparentnost u postupku donošenja cjenika za privatne osobe, a pogotovo i za poslovne korisnike, nepoštivanje procedure donošenja i rokova, ignoriranje mišljenja Savjeta za zaštitu potrošača. Nije problem, kaže Čikotić, natjerati građane na odvajanje. Oni to žele raditi. Građanima nije teško, pogotovo mladim obiteljima koje su ekološki osviještene. Teško je natjerati u prvom redu čistoću da ozbiljno shvati svoj zadatak, a zatim i one u Banovini. Mi ne želimo više kao građani Splita 700 kubika otpada miješanoga svaki dan dovoziti na Karepovac. A odgovornost je gradonačelnika u tome što je dužan utvrditi na koji način predložene cijene i sustav potiču korisnike na odvajanje otpada i kompostiranje, to je prema članku 19 uredbe o gospodarenju komunalnog otpada. Vrijednost otpada na tržištu nikad nije bila veća. Sirovine su to koje reciklažom i iskorištavanjem dobivaju na cijeni. I na otpadu se mogu otvoriti zelena radna mjesta. Znači cijena plastike je otišla visoko gore u odnosu na zadnjih 10 godina. Cijena metala, znači mi uvozimo sirovine, 200.000 tona papira godišnje uvozimo u Republiku Hrvatsku. Sa sjeverne strane zgrade Vrboran 41 nalaze se kontejneri koji nažalost nisu uređeni ni pripremljeni za odvajanje otpada. Taj su veliki propust Mostovci iskoristili da sami naljepnicama označe za što je koji kontejner, kako bi građanima, ali u većoj mjeri gradonačelniku, poslali jasnu poruku. 5.1.2017. donesen je plan gospodarenja na razini države. Mi dan danas nemamo taj implementiran sustav. Znači, očita je nesposobnost gradske uprave da uspostavi taj sustav i tu nije sama odgovornost čistoće, nego prvenstveno kod onoga koji su škare i sukno, a to je grad i predsjednik skupštine čistoće, gradonačelnik. U posljednjem godišnjem izvješću čistoće navedeno je kako je prihod te tvrtke bio više od 79 milijuna kuna. Na području primarne reciklaže i edukacije stanovništva uložena su sredstva kroz reklamu, promidžbu, donacije i nabavku opreme. Možda ne bi bilo loše uključiti i edukaciju oko 300 zaposlenika te tvrtke o važnosti reciklaže. Prava vijest s obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva Martina Švalja iz Kučera u općini Krašić ipak nije prekid držanja muznih krava i proizvodnje mlijeka zbog ukidanja potpore za njegov prijevoz do mljekare, već rođenje njegova 7. djeteta, 20-ak dana staroga sina Viktora. Ova 10-člana obitelj do sada je živjela isključivo od prihoda čiju je glavninu činila prodaja mlijeka, a manje ostale poljoprivredne proizvodnje. A gledajte, sad cijena mlijeka je sve manja i manja, to već davno je neisplativo raditi. A još nam se dogodilo da je, hvala lijepa županiji do sad što je davala, jel? A da je ukinula zapravo prevoz i to nas, zapravo smo tu tri gospodarstva koje stojimo na tom prevozu, plus nekoliko njih koristi prevoz i jedna privatna mini mljekara još tu u Jaske, u blizini Jaske. Znači, svi smo mi ostali bez prevoza, odnosno mljekare su ostale bez prevoza, mi tak nismo prije dobivali niš od toga, samo je mljekara dobivala. I mljekara je s tim nekako držala da je isplativo dolaziti. S promjenom i ukidanjem potpore za prijevoz mlijeka koja je iznosila 1,5 kunu po kilometru od proizvođača do mljekare, OPG Martina Švalja prestaje s njegovom proizvodnjom i počinje uzgoj goveda za meso u sistemu krava tele. To je pasmina Salers koju ću definitivno u početku sa manje, jer treba investicije, treba kupiti junice, jer nešto smo junica kupili, bika smo kupili. I na početku bi to malo vjerovatno teško krenuti, ali definitivno tamo 40 ja želja mi je i vjerujem da ću moći doći do 40 grla. Salersal nešto malo simentalca, a Holstein ukidamo skroz, jer to je čista mliječna pasmina i to više ne drži vodu. Znači gotovo. Početno stado nove pasmine Salers već je stiglo u Kučer i trenutno je na privikavanju. Optimizam za uspjeh na ovom posjedu
Osim na novoj vrsti stočarske proizvodnje, može se temeljiti i na mladima iz te obitelji, a na mladima inače svijet ostaje. Naime, ovim poslom želi se baviti jedan od sinova Martina Švalja, 14-godišnji David, koji već sada svakodnevno pomaže oko Blaga. Posao baš i nije lagan, ali zanimljivo je se to raditi. U školu idem u osnovnu školu kardinala Alzea Stepinca u Krašicu, 7. razred. Dosta dobro mi ide. Sviđa mi se ovaj posao. Jednostavno mislim nastavljati, ne vredi se ovo sve ostaviti. Posao i na ovom seoskom posjedu traje od ranih jutarnjih sati pa do kasnih večernjih. Baš zahvaljujući takvima i njihovoj brzoj prilagodbi nestalnim političko-ekonomskim mijenama, kakve su svakodnevica tranzicijske Hrvatske, čini se da su ipak neupitni opstanak i dugovječnost sela Lijepe naše. Nakon što je u studenom prošle godine stupila na snagu nova odredba o obračunu odvoza smeća, građani su posljednjih dana i više nego zbunjeni novim iznosima koje moraju platiti. Primjerice kada je riječ o malim poduzetnicima, kojima su iznosi skočili i za 500%. Što se točno dogodilo s primjenom uredbe Vlade Republike Hrvatske na području Splitsko-dalmatinske županije, otkrili su nam i Splitske čistoće. Ovdje se dogodila jedna potpuna primjena zakona na sve jednaka. Ono što, to je intencija zakona. Međutim, mi moramo znati da u diferenciranim cijenama, tu smo mi u čistoći propustili napraviti određenu stvar, a to je da kod tog dijela najmanje zagađivača, jer od prije 30 godina se bitno promijenili i količina zagađenja, ipak je primarna selekcija krenula, osim toga i mi je želimo stimulirati i mi ćemo morati, ja sam upravo jutros načela na kolegiju, mi ćemo morati napraviti određene promjene u diferenciranim cijenama, tako da će oni koji su zaista veliki zagađivači morati platiti to zagađenje jer proizvode veliku količinu otpada, a isto tako ovi koji nisu veliki proizvođači otpada, oni će morati biti u jednoj drugoj kategoriji. Jutros sam dogovorila ipak sa direktorom zajedničkih službi, sa generalnim direktorom, da se nađemo i da taj dio određenih, recimo, nesnalaženja se ispravi i da prema našim građanima idemo što je moguće poštenijom raspodjelom. Poštenom raspodjelom mnogima su se s druge strane računi i znatno smanjili, a iz čistoće poručuju kako će to tako i ostati. Dok za sve nastale neugodne enormne razlike u iznosu računa građani mogu dostaviti pisani prigovor. I ja vjerujem da ćemo mi te nepravilnosti koje mi uočimo, a uočili smo i da određene nepravilnosti postoje, ćemo ispraviti, jer postojali su i nepravilnosti u onom drugom dijelu. Pa ste imali jedne, što ja znam, galerije ili tako neke institucije koje su imali velike površine, plaćali ogromne račune, a proizvodnja otpada nikakva. Naravno su njima bitno i po 10 puta sada manje zaduženje nego što je bilo nekad. Naravno njih nećemo dirati, jer proizvodnja otpada u takvim ustanovama je minimalna ili nikakva. Prema tome nastojat ćemo te naše diferencirane cijene izdiferencirati na način da one budu prihvatljive za najveći broj građana, a ne da za jednu kategoriju tih malih uslužnih djelatnosti budu apsolutno neprihvatljive i ako hoćete nepravedne. Djeca iz Desinića i okolice nemaju puno sadržaja tijekom zimskih praznika koje bi mogla pohoditi. Stoga su djelatnici muzeja Dvor Veliki Tabor organizirali zimsku radionicu na kojoj su djeca obrađivala kapelicu Svetog Ivana. Kapela Svetoga Ivana, dakle, ne samo što je značajna po tome što je materijalni dokaz pozakonjenja sina Fridrika II. Cerskog i Veronike Desiničke, nego je zapravo vrlo vrijedna po tome što se unutra nalaze kasnogotičke freske, odnosno zidni oslik, koji na jedan šaljivi, odnosno ironični način, preko biblijskih motiva, priča tu nesretnu Fridrikovu životnu priču i na neki način osuđuje njegovog oca Hermana II. Cerskog da je zapravo ubojica. Na tim freskama je jedan detalj posebno važan jer dokazuje postojanje Veronike Desiničke. Ono što je najljepše u toj crkvi je zapravo prikaz Veronike, koja drži veo nad Isusom, dakle preko biblijskog motiva. Ona se nalazi upravo u svetištu, iznad oltara, u lađi, iznad gotičkog prozora, odnosno u jednoj sceni, i to je ovoga prikaz, dakle, Veronike, dakle, koja drži veo, ali ipak se radi o Veronike.
Muzej Dvor Veliki Tabor kao jedan od dijelova Muzeja Hrvatskog Zagorja ima odličnu suradnju s jedinicama lokalne samouprave. Ove zimske radionice su u stvari već tradicija, treću godinu za redom organiziramo ih zajedno sa Županijom Krapinsko-Zagorskom. Oni podupiru dakle takve radionice za djecu, pogotovo za djecu koja su nadarena, koja imaju nekih sposobnosti i trebaju neki sadržaj tijekom zimskih praznika. Mi obično radionice organiziramo tematski, želimo da djeca nešto nauče, to su edukativno-muzejske radionice. Na dosadašnjim radionicama je tema bila Veronika Desinička i njezin život u dvorcu Veliki Tabor. Ta djeca već nekoliko puta dolaze k nama i o Veroniki Desiničkoj znaju gotovo sve. Pa smo danas odlučili napraviti nešto čemu smo uvod zapravo dali prošle godine, obilježavajući dane Europske baštine. Riječ je o kapeli Svetoga Ivana. Kapela Svetog Ivana je blizu dvorca Veliki Tabor, a dao je 1447. godine napraviti grof Fridrih II. Celjski u spomen na svoga sina i svoju voljenu Veroniku. Ovo je Mikrobit, naizgled mala ali veoma moćna spravica koja se kabelom spaja na računalo. Nudi mnoštvo mogućnosti za osnovnu i naprednu edukaciju o programiranju. Te su radionice dio projekta Digitalni građanin, kroz koji se javne knjižnice žele transformirati u digitalne inovacijske i obrazovne centre. Do sada se u projekt uključilo 170 knjižnica diljem zemlje, s ciljem da knjižnica osim knjiga bude mjesto koje će ponuditi i besplatnu informatičku edukaciju za građane. Od nedavno Gradska knjižnica Marka Marulića sudjeluje u učenju djecu programiranja. Programiranje radimo pomoću Mikrobita, to je malo mikroračunalo s kojim je djeci jako jednostavno nauči programiranje i onako osnovne postavke programiranja. Prije mjesec i pol projekt je išao korak dalje. Uvedeno je 70 novih knjižnica, a one koje su već radile punom parom s mikrobitovima dobile su novu opremu i nove edukacije za predavače. Od početka 2017. smo dobili prvu donaciju Instituta za razvoj i inovativnost mladih, donaciju mikrobitova s kojim smo zapravo počeli raditi radionice s djecom i obavili smo već otprilike od tri ciklusa radionica sa po desetak radionica i tu je sudjelovalo u svakom ciklusu oko 15 djece. I što oni rade na radionicama? Pa uče programiranje uz pomoć mikrobita. To je malo mikroračunalo koje ima postavke kao normalno računalo, samo je malo i jako je prilagođeno djeci. Osim mikrobitova, Gradska knjižnica u Splitu će se uskoro opremiti i Boson u radi sam kompletima te 3D printerima. U knjižnicama će odrasli i djeca tako moći razviti nove vještine i znanja posuđujući i koristeći modernu opremu, a i dalje se pozivaju na sudjelovanje na edukativnim radionicama. To je otprilike za djecu od 6-7 godina dolazili su nam i djedovi, bake i roditelji da nauče, jer je puno lakše naučiti na radionici, nego mi u knjižnici imamo i za posuditi mikrobit. Puno je lakše naučiti na radionici, nekako dajemo im početan input da oni sami nauče, a onda mogu posuditi mikrobit u knjižnici i to kući pokušavati sami. Naš četiri knjižničarke išli smo na edukacije za to, za programiranje, već smo i prije nešto malo znali i mi to držimo ovdje u knjižnici. Sve su radionice besplatne, dijelom ih financira i Google, a sljedeća radionica u Splitskoj središnjici je zakazana za proljeće. Prijaviti se mogu svi, kako stoji i na plakatu, od 4 do 99 godina, bez obzira na prethodno znanje.